Ono što je bitno, evo već u samo jutro obišli smo veteranski centra gdje je smješteno 13 korisnica iz doma. Nažalost, većina njih je u stanju, pa recimo polupokretni, nepokretni, nisu svjesni situacije u kojoj se nalaze i možda s te strane i bolje da nisu svjesni što je sve jučer bilo. Također obišli smo i pokračku bolnicu gdje su 4 žrtve ranjavanja, većina jesu i svjesni i prisebni, samo neki su u težem slučaju, neki malo lakše. Ali su svi pod kontrolom, evo, zahvaljujem se i bolnici Pakrac i veteranskom centru i naravno zahvaljujem se i žurnim službama i jučerašnjim koji su to odradili, i policija i hitne službe, i jednostavno mi je žao što uopće tako nešto moguće u Daruvaru, nikad to ni pomislio. Psihološku pomoć su dobili, ono što je bitno da i grad Daruvar će i obiteljima žrtava, ali prvenstveno i ovom domu pomoć maksimalno koliko budemo mogli da se opet u nekakvu vrate normalu, samo trebat će nam svima, kako njima, tako i nama svima u gradu, da naiđemo nakon tog stanja šoka, ali ono što sigurno mogu reći da će Daruvar i dalje biti siguran i miran grad i ovaj jedan izolirani, tragični slučaj neće nas odrediti i uplašiti.